Vatra je u kopačkom ritu gutala sve pred sobom. Odmora za vatrogasce nije bilo. 7 jučer na večer, evo do sad ovdje, takva je situacija. Nadamo se da vjetar neće se raširiti, neće jači piriti. Osim vjetra koji je tijekom cijelog dana puhao i širio vatru, vatrogascima je probleme stvarao i nepristupačan teren. To je močvarno tko tu sa vozilima ne mogu ući. Vozila će zapasti ruta. Više od 50 vatrogasaca, 9 dobrovoljnih vatrogasnih društava i 10 vozila pokušavalo je ugasiti požar. Borba s vatrenom stihijom nije bila ni malo laka. Od jutra se borimo s tim požarom. U nekim trenucima bilo je vrlo neizvjesno jer nam je požar preko ovoga nasipa prebacio u zaštićeno područje parka prirode. Ja sam pozvao i zračne snage. Prvi tren mi se činilo da će to biti rješenje u popodnevnim satima. Međutim, javili su mi da zbog mete uvjeta iz Divulja ne mogu poletjeti ni jedna vrsta zrakoplova niti helikopteri, tako da jednostavno smo ostali sada, prepušteni smo sebi i svojim snagama. U pomoć su priskočili djelatnici javne ustanove Parka prirode Kopački rit. O veličini opožarene površine i šteti još uvijek mogu samo nagađati. Ne bih sad govorio još o površinama dok naša stručna služba ne izađe. Ne vidi ovaj točke do kojih je vatra došla pa u GIS-u da precizno izračunaju. Međutim, ja se ovdje radim više od 9 godina, još nisam vidio da je toliko područje ribnjaka izgorilo. Koliko je točno stradala flora i fauna, stručnjaci će tek naknadno utvrditi. Površina koju je poharao požar stanište je brojnim vrstama ptica, gmazova i kukaca. Životinje koje nisu stradale morat će si sada naći novi dom. No dobra stvar u cijeloj ovoj tragediji je da se priroda brzo obnavlja, pa ćemo zasigurno vrlo brzo moći ponovno uživati u zelenilu Kopačkog rita. Požar u ritu ponovno je stavljen pod nadzor te kasno poslije podne. Vatrogasci vjeruju kako više ne bi trebao stvarati probleme. Ja gotovo mogu i jamčiti da će požar noćas biti potpuno ugašen. Ne smijemo dozvoliti da se negdje zadrži bilo kakva žar i to ćemo tražiti večeras i priliku kad padne temperatura zraka i kad se poveća vlaga u zraku. To su nama uvjeti u kojima mi možemo bitno nadvladati požar, pogotovo još ako vjetar izgubi snagu i mislim da ćemo ga riješiti do ujutro. Uzroci ove velike nesreće još uvijek nisu poznati. Pretpostavlja se da se radi o ljudskoj nepažnji prilikom paljenja korova.